koja je razlika između ova dva starohrvatska pozdrava. Hvaljen Isus i za dom spreman. To su dobronamjerni i ljudski, kršćanski, prijateljski pozdrav u kojima nema ni kapi, ni trunka, mržnje, osvete ili bilo što drugo. Kome to smeta? Sramota. Ne shvaćaju, rekao bi ti glupan. Koja je to sramota okvalificirati jedan takav domoljubni pozdrav i pokušati ga izbaciti iz rječnika hrvatskog. Zar mislite da bilo koja normalna osoba, bilo gdje na svijetu, ne samo u nas u Hrvatskoj, nije spremna braniti svoj dom, obitelj, domovinu protiv bilo koga koji je pokušao ugroziti? Ako im nije jasno što u hrvatskom jeziku znači riječ dom, neka pogledaju hrvatski enciklopedijski riječnik koji kaže da riječ dom označava ambijent u kojem čovjek živi, kuću, obitelj, kućnu čeljad, crkvu, katedralu. U tim riječima ima i truna mržnje ili poziva na osvetu ili bilo što slično. Jer te riječi nisu uperene ni protiv koga, niti pozivaju na osvetu. U vrijeme rata, a i danas, Njemci su pjevali njemačku himnu Deutschland, über alles in der Welt. I danas je pjevaju. A mi se pogledamo jedan drugoga kad izgovaramo riječ za dom spremni. Čega se mi trebamo stiditi i koga se trebamo bojati? Oslobodimo se jedno više tih, rekao bih, nameta s istoka, koje su nam nametnuli oni koji su nas željeli toliko puta uništiti s ovih naših prostora. A ja ću sada malo navoditi. Oni nas zovu da smo razbojnici, da smo ovaki naki. Ma misle da budu sretni da su se oslobodili od nas. A oni hoće ko krpuše za nama da nas privuku i da budu s nama.